Dobra večer, poštovani gledatelji, prekrasan pozdrav iz Pekinga. Kakva je ovo bila hrvatska večer u Ptičjem gnijezdu? Nakon nešto loših rezultata nastupili su jedan Kralj i jedan Branimir i dvije medalje su rođene. Kralj je Darko Kralj i u bacanju kugle osvojio je prvo hrvatsko paraolimpijsko zlato u povijesti i to na kakav samo način. 5 puta je podizao svoj svjetski rekord, 14:10, 14:12, pa 14:23, 14:32 i na kraju sjajnih 14 metara i 43 centimetra. Super uvjerljivo je uzeo zlatnu medalju. Prvi puta hrvatska himna slušala se u Pekingu. Hvala Bogu zlato. U ime Hrvatske, za Hrvatsku, za moje malo mjesto Grubišno Polje, za trenera Ivančića koji me doveo na ovaj put, za svu moju ekipu, za sve nas, za cijeli hrvatski narod. Ovo se zove uvjerljivo. Je, uvjerljivo je i tako me trener pripremio. Ja. Već sam se izgubio, koliko puta ste rušili svjetski rekord? Mislim da 5 od 6 hitaca. Darko je ranjen u Domovinskom ratu, a jedan susret s kuglašem Josipom Slivarom usmjerio ga je u atletske vode. 2006. počeo je raditi s trenerom Ivanom Ivančićem i rezultati su ubrzo počeli stizati. Sve je kulminiralo u svibnju na prvenstvu Hrvatske u Rijeci, gdje je Darko bacio kuglu na 14 metara i 4 centimetra i postavio novi svjetski rekord. Darko je otac 3 djece, veliki ljubitelj lova i ribolova, a osnivač je i atletskog kluba osoba s invaliditetom Grubišno Polje. I da, Darko je paraolimpijski pobjednik. Kako je biti zlatni u ovakvoj atmosferi? Još ne znam, nisam svjestan svega toga. Ja. Pa imati šampiona na olimpijskim igrama, a pritome i 6. koji je imao najgori rezultat, to je stvarno veličanstven uspjeh. Ja sam se nadao, iskreno rečeno, prvom mjestu, no 5 puta za redom ruši svjetski rekord. To nikad nije niko, ni od pionira, ni mlađi juniora, seniora, niko nikad nije uradio. A mislim da je mogao i više, ali se zlato u zube i prvo mjesto ne gleda. Važno da je pobjedio, da će hrvatska himna da zasvira ovdje u Pekingu, da smo dobro počeli, da će biti toga još od ovih drugih atletičara. U istoj disciplini fenomenalan rezultat i Mladena Tomić. Novim osobnim rekordom 12:78 došao je do 6. mjesta. Ovo je bio veliki dan hrvatske atletike, apsolutno. I vaš, kako se vi osjećate, i vaš komentar cijelog ovoga događaja? Pa evo, moj veliki uspjeh bilo je i plasirati se na paraolimpijske igre, pa i plasirao sam se sa B normom. Sad sam bacio svoj osobni rekord za metar bolji, što je znak da izbornik i paraolimpijski nisu pogriješili kad su me uvrstili u reprezentaciju i ostvarili mi put na olimpijske igre. Ja im se svima zahvaljujem, hvala mojoj obitelji, hvala mojoj supruzi što me podržavala u svemu, hvala treneru Ivančiću bez kojeg ovo ništa ne bi moglo, hvala mojim kolegama na poslu na Vinkovačkoj televiziji koji su 100% bili uz mene i davali mi puno vremena da mogu i trenirati i pripremati se za ove paraolimpijske igre. Eto, hvala svima koji su sudjelovali sa mnom u ovome. Nismo ni blizu kraja sjajnim rezultatima, imamo i paraolimpijsko srebro, ali u bacanju koplja. Njegovo ime je Branimir Budetić. Bacao je kao nikada u životu. U posljednjoj seriji 57 metara i 11 centimetara, ukupno na kraju fantastičan drugi. Emocije su potpuno nadvladale Branimira. Idemo, vidjeli smo puno slavlja, naravno, osjećaš se fenomenalno, kako je sve to izgledalo dole? Osjećam se uplakano, evo, ne mogu opisati osjećaj, jednostavno. Kad je ovaj baci, kad sam vidio da sam treći, rekao sam, majka na posljednju sam imao medalja za mene i za tebe i evo baci zadnji hitac i srebro i ne mogu opisati. Zadnji hitac je bio blizu onog svjetskog rekorda uoči natjecanja. To mi nije uoči, nije bitno. Gledam da sam ja drugi, da sam ja na postolji, evo da je moja mama sretna, da sam ja sretan, to je to. Emocije rade strašno, ili imaš već kakve informacije iz Hrvatske? Pa nemam nikakve informacije iz Hrvatske, ali vidite da sam se rasplakao, jednostavno ne može čovjek odoliti, Kad sam došao, kad sam zagrlio mamu, bilo je gotovo, nisam više mogao.
Niti tu nije kraj atletskim uzbuđenjima. Antonija Balek, sjajna Splićanka, kaštelanka, na svojim prvim igrama nastupila je u bacanju diska. Više nego dobra 10. Plivači su u vodenoj kocki nastupali jutros prvi. Nataša Soboća nije ni sama bila zadovoljna nakon svega. Na 100 leđno bila je posljednja u kvalifikacijama s rezultatom daleko ispod osobnog rekorda. Minus je bio čak 5 sekundi i 25 stotinki. Jutarnji termin očito ne smeta Australki Porter. 1.24.44 novi je svjetski paraolimpijski rekord. Joj, teško, katastrofa. Ne znam, jednostavno ne znam što se desilo. Nisu me leđa držala, ruke su mi propadale, rezultat je katastrofalno loš. 5 sekundi i nešto, pripreme su bile dobre? Pripreme su odlično odrađene, sve je dobro istampirano, sve je dobro napravljeno, jednostavno ne znam što bi rekla. Natašin moto je nikada ne odustao, stoga ovaj nešto slabiji rezultat sigurno je neće obeshrabriti. Na kraju zlato za već spomenutu rekorderku Porter. Mihovil Španja izborio je finale na 100 leđno, kao i jučer sa 7. rezultatom. Bilo je vrlo gusto, iako isplivao više nego solidno. Minuta, 13 sekundi i 62 stotinke. I ovdje smo dobili novo najbolje svjetsko vrijeme odmah u polufinalu. Bio je to Rus Konstantin Lisenkov 1.06.72. Pa eto, kao što ste sami mogli vidjeti, strepio sam do zadnjeg momenta hoću li ući, iako sam trku odradio na nekakvih 85% maksimalnih mogućnosti u ovom trenutku, tako da sam izuzetno zadovoljan isplivanim. Prije 4 godine 10 stotinki od ovoga je bilo dovoljno za broncu, sad je bilo jedva, međutim izboreno je finale, ono što je bio prioritet. Ja se nadam puno boljem rezultatu popodne, obzirom da je ovo bilo stvarno rano ujutro, tako da će se tijelo i adekvatno odmoriti i pripremiti za popodnevno finale gdje očekujem. Pokušat ću naravno ući među prvih 5 i naravno približiti se što više medalji koliko bude moglo. U poslijepodnevnom finalu Dubrovčanin je bio 7. Zlato je s više od pola sekunde prednosti nad Australcem Likom uzeo taj Rus Lisenkov. Od streljača nastupio Damir Bošnjak u sportskom pištolju. Ponovno je Hrvatska nažalost ostala bez finala u ovome sportu. Bošnjak je zauzeo 14. mjesto u kvalifikacijama s 553 kruga. U preciznoj paljbi je bio dobar, no podbacio je u brzoj. Zlato je uzeo Rus Lebedinski sa 774,4 kruga. 0,4 kruga manje imao je domaći streljač Li, dok je treći bio još jedan ruski reprezentativac, Ponomarenko. I bilo je to sve najzanimljivije što se nastupa hrvatskih paraolimpijaca danas u Pekingu tiče. Ništa, pa 2 medalje, zlato i srebro. Kakav lijepi dan. Laošan velodrom ovih je dana potvrdio renome najbržeg trkališta na svijetu. Što se odličja tiče, u pistovnom biciklizmu bile su ovo britanske igre. U Pekingu su pokupili 12 naslova, 11 pojedinačnih te 1 ekipni i sudjelovali u postavljanju 11 od 17 svjetskih rekorda. Jedino im je koliko toliko parirala Australija s 3 zlata i isto toliko rekorda. U toj zlatnoj britanskoj groznici posljednja zrna prosjala je Sarah Storey pojedinačno u jednoj od najtjesnijih utrka dohvatne vožnje u borbi za prvo mjesto s Amerikankom Jennifer Schubel. Tisućinke su odlučivale. U finalu momčadskog sprinta neočekivano su Engleze izazvali Kinezi, no Darren Kenny, Jody Candy i Mark Bristow nisu dopustili iznenađenje. Kenny je tako dojurio do svog 3. pekinškog zlata. Sada biciklisti sele na područje Velikog zida na otvoreno. Ruski strijelac Andrej Lebedinski nakon 12 godina vratio na tron u disciplini 25 metara športski pištolj mješovito kategorija SH1. U međuvremenu u Sidniju i Ateni morao se tješiti broncama. U finale je ušao s 574 kruga, no potom je lokalni ljubimac Li Jianfei bacio rukavicu, sjajno ciljao, te s rezultatom 51:6 skočio s 3. mjesta u vodstvo. Lebedinski je u sljedećoj seriji podigao standarde 52,6 krugova, no nakon 3. Li opet dolazi na prvo mjesto. Prava drama, no Rus sa završnih 5 metaka pogađa 50,6, Kinezu je malo zadrhtala ruka, 49
3 i za 4 decimale gubi zlato. Švedsku je himnu na streljanju u Pekingu opet inicirao Jonas Jakobsson. To mu je fascinantno 15. zlato u paraolimpijskoj karijeri. Majstor je puške u bilo kojoj disciplini, oborivši usput svoj svjetski i para rekord. Postavljen je jedan novi dizački svjetski rekord. Nigerika Lucy Ogechukwu Ejike klasa je za sebe, osim što je upisana u anale kategorije do 44 kg, bilo je to prije 4 godine u Ateni, sada postavlja nove granice i u prvoj sljedećoj težinskoj skupini do 48. Najprije je sa 125 osigurala zlato, potom popravila i taj svježi rekord. Podigavši 130, pokušala je čak i 137,5, ali nije ponovila Atenu, zlato s 3 uzastopna postavljena rekorda. U ostalim ženskim finalima postavljeni su novi paraolimpijski rekordi, Meksikanka Perez, Egipćanka Omar Omar. Frcali su rekordi, i to njih 9 u vodenoj kocki. Posebno poglavlje ispisuje Valerie Graham Mason, Kanađanka sa svojom trećom zlatnom kolajnom u utrci na 100 slobodno. Pratila ju je koliko toliko na putu do novog svjetskog rekorda Chelsea Gottel, treća je bila Amerikanka Bekerer. U međuvremenu Kevin Paul, Južna Afrika, na 100 prsnog pobjednik, treća kolajna u Pekingu za Grka Tajanidisa. Na 100 ležno pak slavio je Amerikanac Lance Lembek, a lijepu priču piše Ukrajinac Veraksa, novi svjetski rekordor na 200 mješovito. Žene 100 ležno, Fredriksen, Velika Britanija, zatim 100 ležno za muškarce Lisjenkov, Rusija, kod žena Australija Porter, 100 ležno S7. Poljakinja Natalija Partika ispisala je športsku povijest, postavši prvom stolnom tenisačicom koja je nastupila i na olimpijskim i na ovim igrama. Dakle, ostala je u Pekingu i postala zlatom, rastuživši Kinu koja je prethodno u sva 4 finala u tenisu u kolicima prohujala do zlata. Partika, fantastična 3:0 protiv Fan Lei iz Kine u tome finalu i zadržala je, obranila titulu iz Atene 2004. Za veliko veselje Kine prvo se pobrinula Liu Jing, kategorija 1 do 2, u kategoriji 3 Li Qian zlatna, zatim Zhou Ying, kategorija 4 i dramatičan emotivan finale kategorije 5. Ren Guixiang obranila je atensko zlato i izmamila suze. Kina uživa 77 odličja, 24 najviše zlatnih, ali uživamo i mi jer prvi puta u ovome pregledu možemo vidjeti i našu zastavu među osvajačima odličja u pozadini. To za nas danas sretno ptičje gnjezdo. Hrvatska na 34. mjestu s 1 zlatom i 1 srebrom. Ukupno 60 država imalo je svoje predstavnike zasad među onima koji su se uspinjali na paraolimpijsko postolje. Srdačan pozdrav za danas.